Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije. Pozdravio bih odmah predsjednika uprave Konča, gospodina Kolaka, predsjednika uprave Konča električnog vozila, gospodina Ninića, predsjednika uprave Zeta, gospodina Bogdanovića, sve ovdje prisutne kolege, zaposlenike Zeta, isto tako kolege zaposlenike iz Končara, kojih je stvarno evo, puno ovdje. I evo, danas je jedan isto tako povijesni dan, kao što je rekao već predsjednik uprave Zeta, i doista sam ponosan da možemo potpisati ugovor o kupnji dodatnih 20 tramvaja. Znači, 20 tramvaja je već smo naručili i oni se izrađuju, tih 20 tramvaja, dio tih 20 tramvaja je ovdje iza nas. Prvi ti tramvaji bi se po ugovoru trebali naći na zagrebačkim ulicama sljedeće proljeće, međutim, nadamo se da će to Končar, s obzirom na svoje referencije, kvalitetu rada napraviti i prije roka. I u tom smislu smo nastavili sa kupnjom dodatnih 20 tramvaja, znači tako da to ukupno bude 40 tramvaja. I na međunarodnom javnom natječaju je Končar dao najbolju ponudu i dobio je taj posao. Končar, moram reći, nije bila jedina tvrtka koja je dala ponudu na tom natječaju. Odluka o javnoj nabavi je donesena, nije bilo žalbi od strane druge tvrtke, ona je pravomoćna i u tom smislu zato danas potpisujemo ovaj ugovor. Ono što želim reći je da sam ponosan ne samo što će ovo biti prvi tramvaj koji će se naći na zagrebačkim ulicama nakon 15 godina, nego isto tako sam ponosan što će upravo ti tramvaj biti proizvedeni u Zagrebu. Nakon međunarodnog javnog natječaja na kojem je Zet pošteno pobjedio. Končar pobjedio. Ono što želim reći, zato što često razgovaram sa gradonačelnicima drugih gradova, evo sada u Parizu zadnji puta, o javnom prijevozu. Imate jako, jako malo gradova u Europi koji se mogu pohvaliti da svoje tramvaje proizvode u svom gradu. Zagreb je jedan od tih gradova. I u tom smislu kaže, ponosan sam što ne samo što će Zagrebčani dobiti nove tramvaje, nego što će oni biti proizvedeni u Zagrebu od strane domaćeg poduzeća u koje je ugrađena i domaća pamet na kojem rade naši radnici i na kojem je, u Končaru je, ima ogromnu tradiciju, čuli ste već o velikim uspjesima, ima veliki izvoz, doista je riječ o jednom velikom izvozniku i isto tako sam ponosan da je i proizvodnja Končara i dalje ovdje u Zagrebu i to je velika stvar za Zagreb. Zagreb nikako ne smije biti grad samo usluga, nego Zagreb mora i dalje biti grad industrije. Industrije koje proizvodi od transformatora pa nadalje kad govorimo o Končaru koje se izvozi u cijeli svijet.